Nakon napada na taksistu na Pločama gdje je pogođen s dva metka, policijski službenici jučer su se uputili u Mokošicu u potragu za dvojicom napadača, Dubrovčaninom i Zagrebčaninom koji je pucao iz vatrenog oružja. Stanovnicima svakako nije bilo ugodno vidjeti duge cijevi na cesti. Nije ih baš bilo ugodno za vidjeti jučer kad sam se vratila s kupanja, to moram priznat. S druge strane, kad neko kaže da vidi policiju na cestu pa se osjeća sigurnijem, pa nije baš to tako. Ali žao mi je što se to dogodilo u gradu. Mislim da bi tu gradske vlasti, a i državne vlasti trebali malo nešto učiniti drugačije. Druga stvar, postavlja se pitanje kako su ti mladići došli do oružja. Dakle, zakazuje sustav, to je definitivno. Ne mislim gradski, ali državni svakako, to je moje mišljenje. Ne znam šta vam rekao, sinku, Boga mi. Ima svega, ali mladost ko mladost. Moraju ispoljavati svoje, ali ne na takav način. To nije u redu. A evo, ja se nadam da će krivci biti uhvaćeni. Nije svakako. Malo bez veze što se skriva i moraju odgovarati, tako da bilo bi bolje da se predaju. Katastrofa. Ništa drugo ne biva rekla. Je li vas strah? Pa sino je me čer zvala da ne izlazi van kada me ne buzili za taoce. A žalosno sve skupa, vjerujte. Žalosno. Je li vas strah sada po Mokošici? Ne. Mene inače ničega nije strah, tako da ja vam se ne bojim ničega. Pa šta da vam kažem, najbolje da se ništa nije dogodilo, dogodilo što se dogodilo. Vidjet ćemo. Po mom mišljenju, teško će ga pronaći, ali vidjet ćemo. Iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske potvrdili su nam kako je otkriven identitet oba počinitelja, ali kako je utvrđeno koja su prometna sredstva koristili, zbog čega su policijski djelatnici pojačali mjere nadzora u Mokošici. Iskoristila bi ovu priliku i zahvalila se građanima na razumijevanju zbog mjera koje smo jučer morali provesti. Danas kriminalističko istraživanje nastavljamo i dalje. Želim isto tako napomenuti da građani nemaju apsolutno nikakvog razloga za strah. Dakle, ovdje se radilo o njihovom osobnom međusobnom obračunu koji je bilo potaknuto nekim nesuglasicama od prije. Naše mjere i radnje usmjerene su upravo na takve osobe, za njima je raspisana tjeralica i vjerujemo da je pitanje trenutka kada će oni biti uhićeni. Osoba koja je vatrenim oružjem ranila 28-godišnjaka mogla bi biti optužena za kazneno djelo ubojstva u pokušaju, ali i za dovođenje u opasnost života i imovine opće opasnom radnjom ili sredstvom zato što se cijeli slučaj odigrao na javnom mjestu.